Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Gorska služba spašavanja u Hrvatskoj djeluje već punih 70 godina, a ovih dana navršilo se 8 godina otkako je i u Slavonskom Brodu osnovana stanica GSS-a. Njihova osnovna misija je potraga za nestalima i spašavanje unesrećenih osoba na nepristupačnim područjima i u izvanrednim okolnostima. Kao član sustava civilne zaštite, GSS usko surađuje i sa svim ostalim hitnim službama. Mi smo potekli iz stanice Požega koja djeluje na ovom području, znači na području Slavonije, više od 50 godina. Pokrivamo područje, znači naše županije, Brodsko-posavske županije, pokrivamo područja, sva neurbana područja, znači od brda, planina, rijeke Save, znači sve što je neurbano, tamo mi djelujemo. Stanica Slavonski Brod broji 32 člana, naravno jedan dio članova su i naše kolegice koje obavljaju jednako vrijedno sve naše zadatke. Većinom su to intervencije na vodi, znači od samog ronjenja, spašavanja, traganja, kao i potrage i ostale tehničke intervencije. Znači svaki naš član, odnosno onaj koji je završio za spašavatelja, odnosno gorskog spašavatelja, mora biti sposoban sudjelovati i u stijeni i u vodi, odnosno u svojim kompetencijama. Uz one fizičke posljedice koje na zaraženima ostavlja koronavirus, cjelokupna situacija, pandemija, lockdowni ostavljaju traga i na mentalno zdravlje. U Županijskom nastavnom zavodu za javno zdravstvo, službi za mentalno zdravlje, prevenciju i izvanbolničko liječenje ovisnosti, to potvrđuju i te ističu. Sve više onih koji traže našu pomoć. Glavni problemi s kojima se građani dolaze u njihove prostorije su depresija, anksioznost, a u većini slučajeva ovi poremećaji posljedica su velike promjene u našim životnim navikama koje sa sobom je donijela pandemija. Promijenila se u stvari slika stvarnosti. Dakle, stvarnost je odjednom postala nesigurna, nepredvidiva i to povećava osjećaj straha. Iz straha se rađa u stvari tjeskoba i anksioznost. Dakle, pogođene su sve dobne skupine nevezano u stvari za dob. Dakle, svaka od svojih razvojnih faza ima određene poteškoće. Tako da u ovoj starijoj dobi su ljudi stvarno osamljeni, osjećaju se socijalno otuđeni. Ali u ovoj pandemiji se to dogodilo i s nama, s mladim osobama. Udruga hrvatskih umirovljenika općine Nova Kapela uspješno je završila projekt Zajedno s osmijehom. Zaposlili su više od 60 žena iz općine Orjovac i Nova Kapela. Ovaj projekt vrijedan 5.140.300 kuna sufinancirala je Europska unija iz Europskog socijalnog fonda u 100% iznosu. Cilj projekta bio je osnažiti i unaprijediti radni potencijal žena na ruralnom području općina Nova Kapela i Orjovac te pružanje potpore starijima i nemoćnima. Bilo mi je jako lijepo, bilo mi je ugodno sa starijima, nadam se da je i njima s nama. Pomogla sam svašta od unošenja drva, od rada, od sva što smo pomogli i vidim da im sad jako nedostajemo, zovu nas. Bilo nam je teško, bilo je suza, bilo je svega, ali evo koliko uspijem idem ih obići, zovu ono da pomognemo, ali nama je bilo isto u interesu, ovo nam je bilo neki oslonac, imali smo plaću svaki mjesec, evo sad zimsko doba dolazi, sve se utišava, a one su jadne same, evo. Većina natjecanja u dvoranskim sportovima u Hrvatskoj krenula je tijekom rujna, no odbojkaši druge lige Istok na terene će tek idući vikend 23. i 24. listopada kada se odigravaju utakmice prvoga kola. U ovoj ligi koju čini 7 klubova, 3 su momčadi iz Osječko-baranjske županije, 2 iz Vukovarsko-srijemske, te po jedna iz Brodsko-posavske i Požeško-slavonske županije, druga momčad Brodske Marsonije te Požeški Sokol. Ove dvije ekipe prošle sezone završili su na sredini tablice. Požežani su bili četvrti s 15 bodova, odnosno 5 dobivenih i 7 izgubljenih utakmica. Brođani su bili 5 s 12 bodova, slavili su u 4, a bili poraženi u 8 utakmica. Na početku ove sezone obje ekipe u prvom kolu su na gostovanju. Brođani kod druge ekipe Zrinskog u Nuštru, koja je prošle godine bila zadnja bez pobjede. Požežani su kod druge ekipe Murse u Osijeku, koja ponovo puca na vrh tablice. Svi se nadaju da će održavanje prvenstva biti redovito i bez prekida, te da će im epidemiološko stanje ove godine ići na ruku. Kroz ovu drugu ligu baš smo, ne znam, 20-ak igrača provukli.
Jedno čak kolo za kolo u takmicu, zato kad nismo odigrali u istom sastavu. Mijenjali smo sve probleme zbog ovih samoizolacija. Ali nismo isti igrači na treninzima zbog problema sa samoizolacijama. Drugi rang natjecanja, mi smo stvarno tu prednosti maksimalno bili, dok drugi nisu uopće trenirali u dvoranama. Mi smo imali termine čak ono puno bolje nego u standardnim uvjetima kad se siguramo u dvorani. To je bila onak prednost, ono što, mala ekipa, ali smo se definitivno ono dugo držali i stalno smo svi bili ono skupa, trenirali. Do kraja dana očekuje nas umjerena i prolazno povećana na oblaka, moguće i vrlo malo kiše. Vjetar će biti slab do umjeren sjeveroistočni i sjeverni. Najviša dnevna temperatura zraka do 14 Celzijevih stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.